Željeznica je puno više od pruga i vlakova. Povezuje ljude, pokreće gospodarstvo i oblikuje održivu budućnost. Da bismo ispunili tu važnu ulogu, potrebna su velika i sustavna ulaganja, a upravo tome svjedočimo povijesno najvećim investicijama u revitalizaciju i modernizaciju željezničke mreže, koja se prostire na više od 2500 km pruga diljem Hrvatske. Na brojnim lokacijama od Dunava do Jadrana stvaramo sigurniju, pouzdaniju i bržu željezničku infrastrukturu. Ta ulaganja podižu kvalitetu usluge i jačaju konkurentnost željezničkog sektora. Moglo bi se reći da Hrvatska danas izgleda kao jedno veliko željezničko gradilište. Moderniziramo ključne međunarodne dionice koji su dio glavnih europskih koridora. Obnavljamo i brojne regionalne i lokalne pruge koje povezuju gradsko stanovništvo s većim gradskim središtima. Brojne dionice već su modernizirane i obnovljene, a pokrenuti i budući projekti u godinama ispred nas promijenit će sliku željeznice i način putovanja vlakom u Hrvatskoj. Svaki kilometar tračnica, svaki vijak i prag, svaku obnovu zaštićenih spomenika kulture, odnosno zgrada željezničkih kolodvora, rade vrhunski stručnjaci, inženjeri, projektanti te konzervatori koji primjenjuju najsuvremenije metode i tehnologije. Posvećeni smo obnovi i modernizaciji postojeće željezničke infrastrukture, ali i izgradnji nove. Tu su i naši predani zaposlenici koji upravljaju i održavaju infrastrukturu, te koji organiziraju i reguliraju željeznički promet, što su naše svakodnevne zadaće. Naš je cilj jasan: podići razinu sigurnosti i pouzdanosti, povećati brzine vlakova i kapacitet pruga, bolje povezati luke sa željeznicom, unaprijediti prigradski prijevoz te omogućiti veću mobilnost građana. HŽ Infrastruktura jedan je od vodećih korisnika europskih fondova u prometnom sektoru u Hrvatskoj, čime jačamo stratešku važnost željeznice. Danas ulažemo u razvoj željezničke budućnosti. Time gradimo i modernu Hrvatsku,
povezanu, sigurnu i održivu. Međutim, željeznicu ne čini samo infrastruktura. To potvrđuju naši brojni projekti u zajednici, u sportu, umjetnosti, očuvanju kulturne baštine i povećanju razine sigurnosti. Kroz društveno odgovorno poslovanje uključujemo se u projekte i aktivnosti od iznimne važnosti za zajednicu. Zahvaljujući edukacijama tisuća djece i odraslih, naučili smo, a učimo ih i dalje, da je vlak uvijek brži. A kroz Hrvatski željeznički muzej, koji je sastavni dio HŽ infrastrukture, čuvamo i njegujemo željezničku baštinu, kako bi ono što je bilo jučer ostalo u nasljeđe generacijama koje dolaze sutra.